kolegi sam po sebi zapravo nije težak, ali kada dođete na faks, to je prvo s čim se susrećete da ima veze sa vašom strukom kojom ćete se baviti u budućnosti. Znači, matematika je već poznata od prije i fizika isto i to su sve neke nadogradnje na srednju školu. Ali oni koji nisu išli u stručne škole, njima je ovo sad prvi korak i prvo upoznavanje sa nečim što će zapravo njihov faks raditi i s čime ćete se baviti u budućnosti. I sve što je novo je nepoznato, zato i taj kolegij i taj predmet osnovne tehnike je problem studentima, pogotovo onima koji do sada nisu imali doticaja s tim. Budite prisutni na tim predavanjima, bila ona online ili uživo, znači ona su tu da vama pomognu. Uzmi mobitel i stavi ga sa strane tih 3 sata koliko to predavanje traje. Znači, slušaj profesora svaku riječ koju on izgovori, jer će tebi to uštediti jako puno vremena. Ti kad dođeš kući nećeš nužno možda morati ni otvoriti tu knjigu da to sve ponovo pročitaš, zato što ćeš se sjećati šta je profesor pričao jer si ti njega slušao u tom trenutku. Nećeš nikom nedostajati ta 3 sata na mobitelu, vjeruj mi. A tebi će to puno značiti. Znači, taj fond sati je 45 sati vježbi. Literatura koja se koristi, Kuzmanović, to će vam reći svaki profesor, to je zlato, znači u knjizi. Korisna je, vrlo je praktična, nemajte kupovati nove knjige, skupe su, ima ih jako malo zapravo, vrlo lako se nađu u knjižnici pa se mogu iskopirati, a već postoje i primjeci PDF-u na internetu. Eto, to je vrlo dobar savjet za studente da malo uštede. Praktična je, jednostavno je pisana, ima puno toga što vam neće biti u početku jasno jer se integrali rade tek u matematici 2, a puno koriste u samim osnovama 1. Profesori su svjesni tog problema i zadaci, znači sad prelazimo na zadatke odmah, ne morate znati koristiti te integrale direktno. Neke najosnovnije, ukoliko bude bilo potrebe, to ćete naučiti, to je onako rutinski. Jednom kad ga naučiš, znaš ga za uvijek, za onu primjenu koja tebi treba. Znači, to je u knjizi napisano onako vrlo strašno i većina odustane od čitanja knjige kad to vidi. A ja moram reći da to možeš donekle zanemariti, nego pokušaj shvatiti samo koncept koji stoji iza toga. Znači, mi smo inženjeri, mi ne moramo baš znati kako sve stvari funkcioniraju, ali moramo shvatiti koncept zašto se nešto ponaša na neki način. To su zapravo ti neki matematički alati koji su nam još uvijek nepoznati, a dobro će nam doći. Zadaci, vrijedi isto pravilo kao i za, znači, predavanja. Odeš na ta predavanja auditornih vježbi koje su 30 sati, znači to je 15 termina. Budi prisutan tih 15 termina, to je po 90 minuta. Tamo tek nikom nećeš nedostajati i pitaj puno pitanja. Znači, ono što studenti dođu, oni oslušaju predavanje, oni su još na kavi, nemoj to raditi. Ako ti nešto nije bilo jasno, ostani 5 minuta, 10 sa profesorom, pitaj. Isto kad profesor kaže ima neko pitanja, uvijek imaš pitanja. Znači, uzmi i postavi to pitanje. Isto kao kad dođeš kod nas u Edukos, vrlo često se studenti boje postavljati pitanja, a to je upravo ono kako stječeš znanje. Jer ti možeš misliti da sve znaš i postaviti neko pitanje i tek onda shvati da zapravo ništa ne znaš. Ja to moram ponoviti još 2 puta, što meni nije problem. Nijednom profesoru na faksu to nije problem ako on zna da će tebi poslije toga biti jasno. Meni je uvijek drago kad mi dođu studenti nakon instrukcija, odnosno nakon određenog kolokvija ili ispita i kažu da su položili. I iznimno mi bude drago kada su ti studenti upravi ponavljači, jer znam da su se prošle godine patili s tim predmetom, da nisu znali kako i šta, a onda su došli tražili pomoć, jer tražiti pomoć je najmanji problem. Uvijek se može pronaći neko ko vam može pomoći, vi samo morate tražiti. I kada vam oni kažu da su oni riješili kolokvi, prošli jedan, drugi, da ne more ići na ispit ili su položili ispit, pošli na usmeni, prošli i završili s tim predmetom jednom za svakda, pa eto, to je ono najbolje. Pa nikad se ne radi 1 sat, čak i blok sat je malo, blok sat je neki minimalna količina vremena koja se može provesti da se nešto napravi, ali većinom to budu 2,5 školska sata u komadu, odnosno 2 puna sata. Zato vrijeme, znači, stignemo doći, ponovi zadnje što smo radili, naprijed kratku provjeru o zadnje gradiva što smo radili, da ja dobijem feedback kako vi radite, na čemu stojimo, što moramo ponoviti ili ne. Onda imamo pa dobrih 1 sat i 20 novog gradiva, gdje obradimo dio gradiva i onda rješavamo 4 do 5 zadataka koji se pojavljuju, znači, na ispitima, kolokvijima i koji su studentima problematični. Nakon tog nam ostane dovoljno vremena za ponoviti ukoliko nekom nešto nije jasno, znači proći još sve te zadatke jednom brzo ili raditi neke dodatne zadatke ukoliko imamo vremena. Nakon auditornih vježbi, to je tih 15 termina, nakon što oslušaš, nakon što s profesorom riješite tih 6 do 8 zadataka koliko se stigne,
najčešće se stigne riješiti zapravo samo tri zadatka, tako da vam ostaje za kod kuće, dok je to svježe, dok je, još to nije zbljedilo iz glave, uzeti i riješiti ova dodatna tri zadatka, četiri koliko ih ima. Ali ako to vrlo često je problem i to ne ide, onda barem uzeti i riješiti ponovno ova tri zadatka koja smo prošli sa profesorom, tj. Koje ste prošli sa profesorom i koja bi trebali znati riješiti. I naravno prije sljedećeg termina vježbi, ukoliko niste uspjeli riješiti ona tri zadatka, zamolite profesora nakon sata da vam barem da natuknice ukoliko on sam nema vremena s vama riješiti te zadatke. Ali uvijek postoje konzultacije. Možete doći sa tim zadacima spremno na papiru na konzultacije i nijedan profesor vas neće odbiti i sve će te zadatke riješiti s vama. Ne dozvoljavati da ti se nakupi gradivo. Kreni u startu jer kada tu prođe 2-3 tjedna ti onda shvatiš, nisam počeo učiti. Ti imaš sad 3 tjedna odjednom za naučiti osnovne to tehnike predmeta s kojim veze nemaš, o kojem apsolutno ništa ne znaš. To se ne treba dešavati ni na jednom događati ni na jednom predmetu. To se donekle može dozvoliti na matematici, dok su to uvodni sati, dok se radi neko ponavljanje iz srednje škole, dok su to sve novosti neke, odnosno pozdanice nadograđene s nekim sitnim novostima. U osnovama tog nema. Znači, kreni odmah, kreni na vrijeme i radi iz tjedna u tjedan. Laboratorijske vježbe. Priručnik taj možda je loše napravljen, možda nije, sami ćete to procijeniti kad budete dovoljno stručni, ali pripreme rješavajte sami. Postoje priručnici od prošle generacije, možda ti je prijatelj ostavio jedan, koristi ga, imaj ga sa strane kad ti nešto nejasno, pogledaj slobodno. Ali pokušaj te zadatke za pripremu, za ulaz u laboratorij riješiti sam. Jer ako znaš riješiti te zadatke, ja ti garantiram da ti znaš riješiti ispit za dva. Znači, ispit za dva znaš riješiti odmah. Ti zadaci su tako i smišljeni, tako i napravljeni. Uostalom, to je ono čim se baviš, bit će ti jasnije što radiš u tom labosu. I još jedan savjet, kalkulatore, naučite koristiti. Koji god kalkulator imate, odite na YouTube, provjerite malo vremena, naučite kako koristiti ih s kompleksnim brojima, kako rješavati sustave jednadžbi na tim kalkulatorima. To su sve neke sitnice koje će vam biti korisne, kako prebacivati iz radijana u stupnjeve, iz stupnjeva u radijane, kako prebacivati polarne oblike i slično. Znači, kalkulator morate znat koristiti. Jako puno studenata zna riješiti zadatak, ali matematika je problem. Ali čak matematika ne bi smjela biti problem jer se sve može riješiti s kalkulatorom. Onda dolazimo do novog problema gdje ne znamo koristiti kalkulator.